Ako krene grnjavinsko nevrime, ovo su stvari na koje trebate pripaziti. Kada nevrime pogodi vaše područje, odgodite sve aktivnosti na otvorenom prostoru. Uđite u kuću, zgradu ili automobil, te zatvorite prozore i vanjska vrata. Izbjegavajte tuširanje i kupanje, te odspojite sve električne uređaje izvlačenjem utikača iz utičnica, te svakako isključite klima uređaje. Svakako se odmaknite od prozora i vrata, jer ih jak vjetar može naglo otvoriti. Ne zaključavajte ih kako biste izašli u slučaju potrebe. Izbjegavajte sklanjanje ispod visokih izoliranih stabala na otvorenom području, otvorena polja i sve metalno, traktore, druge radne strojeve, motore i bicikle. Nemojte se sklanjati u izoliranim manjim objektima kao što su šupe. Ako ste u vodi izađite, čučnite nisko na tlo na petama i stavite ruke preko ušiju i glavu između koljena. Ako ste u šumi, sklonite se u nižim dijelovima šume ispod grmlja ili nižih stabala a na otvorenom prostoru sklonite se u nižim dijelovima kao što su klanci, gudore ili udoline. Ostanite u zatvorenom prostoru 30 minuta nakon što vina prestane.